Nalazim se na sjevernom dijelu naše općine u uvali Prigradica. Prigradica je nekad bila luka kroz koju je Blato izvozilo svoje vino i ulje, a danas je turističko odredište. Uređenjem obalnog pojasa luke Prigradica do gradnja luke, početkom izgradnje sustava odvodnje, preuređenjem sportskih igrališta, rasvjetljenjem crkvice Svetog Vicenca, elektrifikacijom Borove te izgradnjom trafostanica Bočić Prigradica i Žukova, poboljšat ću kvalitetu života naših Prigradičara, stanovnika susjednih uvala i njihovih gosti. Sad je vrijeme za Prigradicu.